Kultni hrvatski umjetnik Vladimir Dodik Trokut preminuo je 2018. No njegove umjetničke ideje sve su više prepoznate diljem svijeta Europe, a možemo reći konačno i Hrvatske. Tako je ispred Hrvatskog narodnog kazališta osvanula velika instalacija naziva Imagine. Htio bih istaknuti da je Trokut suštinski prezirao sav taj luksuz i glamur, ali je ipak prevladala odluka da participira sa svojim radovima jer je žudio za većim međunarodnim priznanjem. Instalacija Imagine temelji se na Dodigovom ranijem radu iz 1991. pod nazivom Poj ptica pjevalica, kojem je želio pokloniti pticama slobodu, zatvorivši u krletku pištolj kao simbol rata i nasilja. A ova antiratna poruka pogotovo je aktualna u kontekstu ratnih zbivanja u Ukrajini te nadolazeće godišnjice početka rata. Njegova strašna antiratna poruka i važna antiratna poruka, evo, oko ovih dana kada je i godišnjica napada Rusije na Ukrajinu, povezuje se sa njegovom snažnom porukom koja je 2019. godine, ispričavam se, 1991. godine, kada je on radio i kada je postavio kao snažnu poruku protiv rata, našeg rata ovdje u Hrvatskoj, domovinskog rata. Ona danas ima i svjetsku antiratnu poruku i strašno nam je drago i ispred Turističke zajednice Zagreba da se postavlja upravo danas ovdje na trgu pored zgrade Hrvatskog narodnog kazališta. Tako, ispred HNK stoji čak 3 metra visoka krletka s velikim pištoljem, a ova atraktivna instalacija naziva Imagine po poznatoj pjesmi Johna Lennona. Zapravo je velika, predimenzionirana verzija Trokutove krletke iz spomenute 1991. a koju je osuvremenio umjetnik Miloš Glavurtić, što je čast i za zagrebački HNK. Iznimna čast što smo imali biti dijelom ovog projekta, te što je instalacija dobila mjesto upravo pod Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, nakon što je na zgradi uglednog Bečkog muzeja Albertina u 4 mjeseca vidjelo čak 10 miliona ljudi. Tako ispada da stranci više poznaju i cijene rad Vladimira Dodiga Trokuta nego mi, a možda se to promijeni i postavljanjem ove instalacije baš danas na datum 22. veljače, što nije slučajno. Bila ideja da se skulptura, odnosno instalacija Imagine, postavi nekako oko početka adventa. Međutim, zaključili smo da to baš i nije najbolje vrijeme, s obzirom da je sasvim neka druga atmosfera u gradu. I tražili smo neki drugi datum, neki bolji datum, i zapravo slučaj je dao da to upravo bude danas, 22.2. vezano za brojeve koje smo u uvodu čuli da su bili fascinacija Trokutova, ali s druge strane, jednako tako, upravo danas je i godina dana od postavljanja instalacije Imagine u Splitu na Peristilu. Peristil je također bio posebno važan za Trokuta i za njegov rad tada tamo u Splitu. Iz zaklade koja nosi ime Vladimira Dodiga Trokuta kažu da je jedan od ciljeva i ovog projekta široj javnost upoznati sa osebujnim i često nesvaćenim umjetnikom kakav je on bio. On je zaista bio i duboko vezan ili informiran u europsku tradiciju i mistike i ezoterije, pa i mnoge naše hrvatske zapravo mitove, posebice vezane uz planinu Velebit, uz tradiciju, pa i etnografsku tradiciju Dalmatinske zagore, što je kasnije integrirao u svoj opus.